Prije točno 14 godina, nekolicina istomišljenika iz Zagreba odlučila je pobjeći od stresa svakodnevice i živjeti što bliže prirodi. Njihova destinacija bila je turopoljsko mjestašce Vukomerić, udaljeno svega 25 km od Zagreba. Iako je život u skladu s prirodom bila njihova osnovna ideja, taj se koncept razvija u nešto mnogo ozbiljnije. Kako ističe jedan od osnivača recikliranog imanja Bruno Šimleša, prirodno graditeljstvo, permakultura i održivi razvoj samo su neka od načela prema kojima danas žive. 2004. smo završili 72-satni permakulturni tečaj i to nam je potpuno promijenilo perspektivu, otvorilo nam je oči. Shvatili smo da nije samo, da nije zapravo cilj izolirati se od sistema, već upravo suprotno stvoriti nekakav pozitivan, održivi primjer održivog života i biti uključen u društvo i na neki način pokušati utjecati na nekakve sfere u društvu u kojem se nalazimo. Gradnja zelenih krovova, kuće od slame, obnova drvene tradicijske arhitekture, korištenje zemljane žbuke i prirodnih boja na bazi gline te izolacija objekata ovčom vunom samo su neke od stvari koje možete vidjeti u prostorima recikliranog imanja. Za njegove stanovnike život u skladu s prirodom značio je i jednu vrstu ekološke izgradnje, primijenjene pri radu i na tradicionalnoj turopoljskoj kući koja je načinjena od potpuno prirodnih materijala. Toplinska izolacija kuća je izvedena pomoću ovčje vune, dakle ovčja vuna koja inače se u Hrvatskoj baca, ne postoji nikakav otkup, ovčari imaju problema s njom pa je čak i spaljuju, dakle jedan ono resurs koji je potpuno neiskorišten, mi smo je sakupili, dobili većinom besplatno ili za male pare i iskoristili smo to za toplinsku izolaciju u kuće. Od drugih materijala je tu recimo glinjena žbuka, dakle cijela kuća je ožbukana glinom iznutra, dakle izvana naravno ne postoji fasada jer je drvena, nego iznutra je ta glinjena žbuka. Dakle, općenito materijale koje koristimo su lokalni, obnovljivi, dakle jednom kada prestanu biti u upotrebi zapravo ne predstavljaju otpad. Kuća u Vukomeriću koristi se i za brojne tečajeve i radionice o ekološkoj izgradnji. Edukacija se najčešće organizira kroz praktične radionice, tematske kampove i seminare. Također i cijeli interijer edukacijskog centra izgrađen je od prirodnih materijala. Koristimo umjetne materijale samo tamo gdje moramo. Dakle, tu postoje nekakve ono, minimalne količine pur pjene, recimo na mjestima gdje je potrebno zabrtviti da smo sigurni da nema gubitka topline i nečeg sličnog, ali uglavnom se koncentriramo na te prirodne materijale. Na recikliranom imanju održava se i zajednički vrt prema permakulturnim načelima, a u njemu kao i u staklenicima raste organsko voće i povrće. Struja se proizvodi iz solarnih kolektora i vitrenjača. Voda za piće grabi se iz bunara, dok se ona za pranje suđa dobiva pročišćavanjem kišnice. Osim edukacijskog centra, u kući je smještena knjižnica, zajednička kuhinja i prostor za smještaj gostiju. Pa u kući u kojoj se nalazi edukacijski centar smo napravili ovu spavaonicu. Znači, to je onako minimalni smješteni kapacitet, tako da ljudi koji dolaze na naše radionice i tečajeve da imaju gdje prespavati. Između ostalog, u planu je da ovdje dođu i volonteri i možda čak i strani volonteri koji bi onda ovdje koristili taj prostor. Dakle, ovo je kombinacija nekakvog životnog i radnog prostora. Iako je izgradnja počela još 2001. imanje Vukomerić je i dalje više gradilište nego završeni ogledni primjer održivog životnog prostora. No kako ističe Bruno, njihova priča svakako nije gotova. Njihov je način života utjecao na mnoge ljude koji su se uvjerili kako je doticaj s prirodom ne samo moguć, nego i poželjan način života.